Ja tvrdim da Srbi i Srbija ima dobrog čovjeka na čelu. Ma dobrog čovjeka na čelu. Dakle, ponovit ću. Naoružavao Ukrajinu, a nije se zamjerio Rusima. Ili se Rusima ipak zamjerio. Ja nisam siguran ko njemu ovo radi. Jer ovo što se Srbiji događa, to je od nekuda dobro pripremljeno. Nisam siguran to došlo iz Moskve ili je to došlo iz Brisela. Ovo nije spontan pokušaj, evo, opet govorimo u interesu Vučića, ali ja govorim istinu, uvjerenja sam 100%. 16 ljudi poginulo nacršnicu, ovo ono, lijevo, desno. U Bosni dozvole da se kopa, da se pola brda iskopa, uzme neko novac na tom kamenu i kamenolomu, izgine puno više ljudi, niko ne mrdne. Ovdje 16 ljudi, tragedija jeste, ali nije to dovoljan razlog, to je bilo nešto drugo. Dakle, Vučić je dolazio posjetiti predsjednik Kine, predsjednik Indije, Macron, njemački predsjednik i tako dalje, a kod nas ne dolazi